Bila je sred zime, a čovjek se vozio sam seoskom američkom cestom. Svijet oko njega činio se poput slike naslikane samo bijelom bojom. Tlo, planine, drveće, sve je bilo prekriveno debelim pokrivačem snijega, toliko jednoličnim da je bilo teško razaznati gdje završava cesta, a počinje krajolik. Krajolik je bio toliko tih da je mogao čuti postojanu buku motora pomiješanu s tihim zvukom guma koje su škripale po ledu. Vozio je mirno, misleći samo na to kako će doći do sljedećeg sela, kada je nebo, koje je prije bilo mekano sivo, počelo čudno tamniti. Prve pahulje snijega počele su padati, lagane i nevine, poput perja koje pleše u zraku. Ali za nekoliko minuta, vjetar je pojačao snagu, pušući poput nestrpljivog diva. Snijeg je prestao biti nježan i počeo je padati u gustim, oštrim komadima, udarajući o vjetrobransko staklo automobila. Vidljivost je brzo opadala. Više nije mogao vidjeti horizont, čak ni vrh hobe automobila. Tada su, na zavoju skrivenom ledenom maglom, gume izgubile prijanjanje. Automobil se okrenuo bočno, zvuk metala koji je strugao o asfalt glasno se odjeknuo i BAM. Snažno se zabio u nešto što nije mogao ni vidjeti. Motor se ugasio i zavladala je hladna tišina. U automobilu se zrak u sekundama ohladio. Duboko je udahnuo, zakopčao kaput do vrata i pomislio: moram pronaći sklonište, brzo. Čim je otvorio vrata, vjetar ga je udario poput nevidljivog zida, gurajući ga natrag. Zrak je bio toliko hladan da ga je pekao iznutra. Snijeg je neumoljivo padao, svaka pahulja poput ledene igle koja mu je probadala kožu. Jedva je držao oči otvorene. Pokušao se osvrnuti, ali bila je samo beskrajna bijelina. Cesta, drveće, bilo kakve znamenitosti, sve je nestalo. Dan je ustupao mjesto noći, a svjetlost je nestala u tren oka. Ipak, počeo je hodati. Noge su mu tonule u snijeg gotovo do potkoljenica, što je svaki korak činilo teškim. Dah mu je postao kratak i otežan. Oluja je bila nemilosrdna, urlala je poput divlje životinje, vrteći snježne vrtloge oko njega. Uskoro nije imao pojma gdje se nalazi. Lijevo. Desno. Naprijed ili natrag. Sve je bilo isto. Hladnoća nije bila samo oko njega, počela je prodirati u njega. I tamo, usred smrznute pustinje, shvatio je da je potpuno izgubljen. Više nije znao kamo ići. Sve oko njega bilo je samo bijelo, beskrajna bijelina koja je gutala tlo, drveće, pa čak i nebo. Kao da je cijeli svijet nestao i da je bio zarobljen u ledenom oblaku. Pokušao je pogoditi koji je put ispravan, ali oluja je izbrisala sve tragove. Pahuljice snijega zasipale su mu lice poput sitnih ledenih iglica. Vjetar je puhao tako snažno da se činilo da ga gura unatrag, kao da pokušava spriječiti bilo kakav napredak. Tijelo mu je počelo biti teško. Mišići u nogama gorjeli su od boli, a svaki korak osjećao se kao gigantski napor. Snijeg se dizao gotovo do koljena, stežući mu stopala i čineći hodanje još težim. Teško je disao, hladan zrak mu je rezao grlo. Znao je da ako padne tamo, neće imati snage ustati. Snijeg je bio nemilosrdan, uskoro će ga potpuno prekriti i nitko ga nikada neće pronaći. Očaj mu je počeo stezati prsa poput stisnute šake. Njegove ideje više nisu bile jasne. Sve što je ostao bio je gotovo životinjski instinkt, preživjeti. Tada je, usred tog bijelog vihora, nešto drugačije privuklo njegovu pažnju. Daleko, jako daleko, sićušna točkica je sjala. Trepnuo je nekoliko puta, misleći da bi to mogla biti iluzija. Ali nije bilo stvarno. Malo, plaho svjetlo, treperilo je u noći i snijegu. Srce mu je ubrzano lupalo. Kuća, mora da je kuća, pomislio je. Ili možda koliba. Definitivno je netko unutra. Nada je počela grijati njegovo tijelo, čak i ako samo malo. Čvrsto je privio kaput uz prsa i uperio pogled u svjetlo, kao da se drži za spasavajuću liniju. Svaki korak bio je borba protiv vjetra i hladnoće, ali nije skretao pogled. Svjetlo se činila tako malom, a opet tako snažnom, kao da govori: dođi, nemoj sada stati. Konačno, nakon vječnosti sporih, teških koraka, približio se. Svjetlo je bilo pričvršćeno za drveni prozor, nježno osvjetljavajući snijeg oko sebe.
Doista je to bila koliba, visoko na malom brdu, s dimom koji se supljao iz dimnjaka. Suze su se miješale s ledom na njegovom licu. S uzdahom olakšanja promrmljao je: blagoslovljena svjetlosti, da nije bilo tebe, zauvijek bih ostao usred ove oluje. Znate li ono svjetlo koje je čovjek vidio usred oluje? Bilo je tako sićušno, tako krhko, gotovo skriveno u snijegu. Ali te noći postalo je poput svjetionika usred zaleđenog oceana. Ono je pokazivalo put kada je vjetar vrištao, snijeg zasljepljivao, a tema kao da je sve progutala. Kad je konačno stigao do kolibe, čovjek je gotovo pao na koljena od olakšanja. Unutra se miris gorućeg drva miješao s toplinom kamina. Čajnik na štednjaku tiho je šištao, a debeli pokrivač ga je obavio poput majčinog zagrljaja. Tamo, u tom jednostavnom utočištu, shvatio je, to malo svjetlo bilo je nit koja ga je vraćala u život. Sljedećeg dana, s vedrim nebom i suncem koje je sjalo na snijegu, odlučio je da se mora sastati s vlasnikom tog mjesta. Saznao je, razgovarao s njim i, bez razmišljanja, kupio je imanje. Ali čovjek nije htio zadržati ono što je dobio samo za sebe. Naredio je izgradnju ogromnog tornja, toliko visokog da se činilo kao da dotiče oblake. A na vrhu ovog tornja postavio je snažno rotirajuće svjetlo, sposobno probiti najgušći snijeg i najgušću maglu. Pozvao je zaposlenika i dao jasne naredbe. Svaki put kad je oluja, bez obzira koliko slaba ili jaka, upali ovo svjetlo. A što ako nema oluje, upitao je zaposlenik. Čovjek se nasmiješio, kao da je već imao odgovor na vrhu jezika. Uprkos tome, svake noći, bez iznimke, ovo svjetlo mora sjati. Tada je ispričao svoju priču. Malo svjetlo spasilo mi je život i sada želim da sja za svakoga tko prolazi. Bilo da se radi o izgubljenom putniku ili nekome tko samo treba smir. Želim da znaju da postoji nada. A znate li što to znači? Ako jednog dana, usred teškoća, zbunjenosti i tame ovog života, pronađete pravo svjetlo, ono koje ne samo da pokazuje put, već istinski spašava, držite ga se svom snagom. I što više, nemojte skrivati ovo svjetlo. Neka sja tako jarko da ga drugi, čak i izdaleka, mogu pronaći. Hodaš mračnom cestom. Ne vidiš ništa. Tlo je čudno, zvukovi su zastrašujući i ne znaš ideš li pravim putem. Odjednom u daljini se pojavljuje mala, sjajna točka. Ne znaš baš što je to, ali nešto u tebi govori. Idi tamo. Pratiš je, korak po korak, i što se više približavaš, to više shvaćaš da taj sjaj nije bilo kakvo svjetlo, to je svjetlo koje pokazuje siguran put. Vodi te do zaštićenog mjesta, gdje su toplina, mir i sigurnost. Sada razmisli, da tu ovo svjetlo spasilo, ne bi ga htio zadržati za sebe, zar ne? Zato Isus, koji je svjetlo svijeta, želi da budeš poput svjetionika. Iskoristi sve što je Bog stavio u tvoj život. Dar koji imaš da govoriš i ohrabruješ ljude. Vještinu koju nosiš u rukama. Znanje koje si naučio tijekom vremena. Čak i taj osmijeh koji nekome mijenja dan. Sve to može biti poput zraka te svjetlosti koje dopiru do onih koji su izgubljeni. Jer, pogledajte, mnogo je ljudi koji hodaju u mraku. Neki su zbunjeni, ne znaju kamo ići. Drugi su umorni, povrijeđeni, tužni, nemaju snage napraviti još jedan korak. Ali kada vide to svjetlo, nešto se mijenja. Pojavljuje se nada. I kada pustite to svjetlo da sjajno sja, čak i ako se u početku čini malim, ono će osvijetliti put mnogima. I jednog dana, sa srcem ispunjenim radošću, moći ćete reći: kao što je ovo svjetlo spasilo mene, spasilo je i mnoge druge. I sve to zbog Isusa, jedinog svjetla koje nikada ne gasi, čak ni u najmračnijim olujama.